Eccellenza, Reverendissima, Visitatore Apostolico, Your Excellency, draga braćo svećenici, sestre redovnice, dragi mladi prijatelji, braćo i sestre. Radostan sam što sam danas kao biskup ove biskupije na završetku ovogodišnjeg Mladifesta ovdje s vama i što slavim ovu Euharistiju. Došli ste ovdje kako biste u ovom jednostavnom mjestu i u ovoj jednostavnoj župi u zajedništvu oko gospodina Isusa učiti tko je Isusu brat i sestra i majka i tko je nama brat i sestra i majka. Vjerojatno postoje među nama oni koji nemaju braće i sestara, ali nađu se ljudi koje osjećamo poput svoje braće i sestara. Svakoga je od nas rodila majka. Vjerojatno ima među nama onih koji više nemaju svoje majke jer je prerano umrla ili su obiteljski odnosi narušeni. Međutim, nađu se ljudi koji nam iskazuju svoju ljubav i naklonost poput pravih majki. U srcu nam je ovih dana odjekivalo pitanje: tko ti je brat, sestra, otac, majka? Znamo da osim krvnih veza postoje i druge veze koje nas povezuju s drugima. Ima nas ovdje iz različitih dijelova svijeta. Iako znamo da svi nismo krvno povezani, ali svi osjećamo da nas povezuje jedna unutarnja veza, duhovna veza, koja nadilazi sve granice. Ovdje, pored nas, sjede naše majke, očevi, braće i sestre. Po krštenju, po sakramentima koje slavimo, po vjeri koju ispovjedamo, postajemo dionici velike obitelji Isusove crkve. I ona za mnoge jest i postaje novi dom, nova obitelj. Sestre smo i braća jer nas povezuje želja, nastojanje, htijenje vršiti volju našega Oca koji je na nebesima. Zato je kršćanin radostan, ispunjen jer zna da nije sam. Jer zna da u njega postoje mnogi koji dišu isto, koji misle isto, koji žele isto. Vršiti u svom životu očevu volju i izgrađivati Kristovo kraljevstvo. Danas se mi u Mostarsko-duvanjskoj biskupiji spominjemo obljetnice smrti jednoga od pastira ove crkve, nadbiskupa Petra Čule, koji je za Kristovo kraljevstvo pretrpio torture komunističkog zatvora u trajenju od 7,5 godina, bio je osuđen na 11 godina zatvora. I to je način vršenja očeve volje i izgradnja Kristova kraljevstva svjedočanstvom života, u trpljenju. Nisu to kršćani dnevnog boravka, kako kaže Papa Franjo, nego oni koji su spremni riskirati do kraja. Ima ih i danas. To kraljevstvo možda ponekad u nekim situacijama i okolnostima nije impresivno i moćno. Kraljevstvo Božje često nema spektakularne početke. Isus nas uči da je ono poput sjemena koje je posijano, poput gorušičina zrna i kvasca, poput blaga i biserija koje treba tražiti. Otkako Isus to kraljevstvo navijestio i donio, to kraljevstvo tiho i učinkovito preobražava. Prihvatimo to preobražavajuće djelovanje Kristova kraljevstva. Danas u crkvi slavimo spomendan svetih Marte, Marije i Lazara. Nekadašnji spomen svete Marte na današnji dan u rimskom kalendaru prije 2 godine proširen je na spomendan svete Marte, Marije i Lazara. Isus je u Betaniji u obiteljskom domu Marte, Marije i Lazara iskusio obiteljski duh i njihovo prijateljstvo. Marta ga je velikodušno ugostila, Marija je pozorno slušala njegovu riječ,
A Lazar je odmah ustao iz groba na zapovjed onoga koji je ponizio smrt. Sveto pismo ne govori ništa o obitelji Marije, Marte i Lazara, osim da su bili braća i sestre i da su imali dom u Betaniji koja je bila oko 2 milje izvan Jeruzalema. Ne znamo za njihove roditelje, njihovu razliku u godinama, čime su se bavili. Možemo pretpostaviti da je Marta bila starija jer se obično navodi prva kada se opisuje obitelj, što je bio običaj u Kristovo vrijeme. Sigurno znamo da postoji samo jedan dom koji je Isus posjetio u 3 navrata, a to je dom Marte, Marije i Lazara. U današnjem smo evanđelju čuli o jednom od 3 posjeta obitelji Marte, Marije i Lazara. Kad je Marta pozvala Isusa i njegove učenike u svoj dom, bilo je to s nakanom pripremiti im obrok. Kad bi Isus došao u naš dom na večeru, vjerujem da bi svatko od nas učinio da sve bude kako treba. Marta sve priprema sama i poslužuje i u jednom trenutku se tuži na svoju sestru Mariju. Čujemo Isusa: Marta, Marta, brineš se i uznemiruješ za mnogo, a jedno je potrebno. Marija je uistinu izabrala bolji dio koji joj se neće oduzeti. Zabrinut i uznemiren, tjeskoban i zabrinut, tjeskoban i uznemiren, osjećaji su to koje svi ponekad nosimo u svome srcu. Marta nije loša žena. Iz drugog evanđelskog događaja znamo da će upravo Marta ispovjediti vjeru Isusa, kao i Petar. Ja sam uskrsnuće i život, reče joj Isus. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. Vjeruješ li ovo? Odgovori mu Marta: Da, Gospodine, ja vjerujem da si ti Krist, Sin Boži, onaj koji dolazi na svijet. Marta je teološki veoma pismena. Ona želi nešto učiniti za Isusa, dok s druge strane Marija želi učiti od Isusa. Marta je slika svakoga od nas. Mnogi od nas u svome životu žive ovaj Martin način. Trude se na razne načine pokazati se u najboljem svjetlu svoga života i sve učiniti. Kao ljudska bića svi smo sposobni razlikovati dobro od zla. Daleko veći izazov je birati između dobrog i najboljeg. Mnogi se i u crkvi bore s tim. Imaju dobra srca i želju učiniti dobro pred Bogom. Imaju savršene ideje i rade dobre stvari, ali ponekad zanemaruju važnije prioritete. Samo zato što je nešto dobro ne znači da je to ono što Bog traži od vas da činite. Iako možda jurimo i činimo sve radeći za Kraljevstvo Božije, ipak postoje trenuci kad treba stati i provjeriti svoju vezu i svoj odnos s Bogom za čije Kraljevstvo radimo. Potrebni su trenuci kad treba stati i zapitati se: koliko sam vremena proveo do Isusovih nogu? Odnos s Bogom, s Isusom, izvor je svih aktivnosti koje donose duboki smisao. Dragi mladi prijatelji, život nas može toliko opteretiti, okolnosti nas mogu toliko zabrinuti da zaboravimo na vrijeme koje nam je potrebno za njegovanje našega odnosa s Isusom. Draga braćo svećenici, to vrijedi za nas na poseban način. Možemo se razdati u svojim pastoralnim aktivnostima, trčati od obveze do obveze, a ne osjećati prave plodove svoga djelovanja. Bez ljubavi čak i najvažnije aktivnosti gube vrijednost i ne donose radost. Bez dubljeg smisla sve naše aktivnosti svode se na sterilni i neorganizirani aktivizam, upozorio je papa Benedikt XVI. Upamtimo, ono što je
Marta učinila nije bilo griješno, nego služenje u ljubavi. Služenje u ljubavi je područje života u kojemu ne postoje mjerila, jer smo dužni ljubiti jedni druge, jer nas ljubav vodi poznavanju Boga i po njoj ostajemo u Bogu. Ne smijemo misliti da je aktivno služenje u izgrađivanju kraljevstva Božjega loša ili nepotrebna aktivnost. Upravo se na taj način pokazuje naša ljubav prema Bogu. Ali postoje trenuci kada moramo stati i sjesti do Isusovih nogu poput Marije. To može biti kod kuće u osobnom čitanju i razmatranju Svetoga pisma i molitvi. To može biti šetnja ili trenuci tišine i dopustiti Bogu da nam govori. To može biti dolazak u crkvu kako bismo zahvalili Gospodinu. Kad god vas Bog pozove da sjednete do njegovih nogu, onda je to najbolji izbor, čak i ako na neko vrijeme morate prestati činiti ono što je dobro. Za neke od nas kršćana problem nije ono što radimo, nego ono što ne radimo. Vrijeme provedeno s Isusom i s braćom i sestrama u molitvi, u slavlju sakramenata, u euharistijskom zajedništvu nije izgubljeno vrijeme. To mora biti prvi prioritet ili će se sve ostalo što radimo raspasti. Naša prva odgovornost kao kršćana je sjesti do Isusovih nogu. Ako to ne učinimo, možda ćemo puno toga činiti, ali će nam se život oko nas raspasti. Isus želi da provodimo vrijeme s njim. Za neke od nas to znači da trebamo radikalnu promjenu života. Trebamo odvojiti vrijeme, odbaciti svoje popise obveza i sjesti u Isusovoj prisutnosti. Jedino nakon boravka s njime, u njegovoj prisutnosti postajemo sposobni ljubiti i služiti, a svako naše djelo poprima pravi smisao. Imati Božje prioritete znači da ne biramo samo ono što je dobro, već ono što je najbolje. Draga mlada braćo i sestre, ne znam jeste li vi izabrali ono najbolje dolaskom u Međugorje. Ali ako ste došavši ovdje htjeli sjesti do Isusovih nogu, ako ste mu dopustili da vas njegov duh promijeni, da radikalno promijeni vaš život, onda sam uvjeren da ste izabrali bolji dio koji vam nitko ne može oduzeti. U tome smo slični i jednoj drugoj Mariji, Isusovoj majci i majci crkve, koja je uvijek birala Isusovu prisutnost, pa čak i pod križem. Stoga, živite bez straha, živite radosno, sa sviješću da vas Isus prati svojim duhom i svjedočite da je lijepo živjeti s Isusom i živjeti za Isusa. Amen.